Josip Vrbošić izabran je za novog predsjednika Osječkog gradskog vijeća. Vrbošić je bio i jedini kandidat za tu dužnost, a tijekom glasanja podržali su ga vijećnici HDSSB-a, HNS-a, HDZ-a, HSLS-a i Stranke umirovljenika. Protiv su bili vijećnici nezavisne liste Gordana Matkovića, a suzdržani vijećnici SDP-a i HSP-a. Vijećnici nezavisne Matkovićeve liste naglasili su kako se očito u gradskom vijeću stvara nova većina te da Vrbošić nije oporbeni vijećnik, dok je iz SDP-a poručeno kako neće podržati ovaj prijedlog jer ne dolazi u ime njihova kluba vijećnika. U svom obraćanju Vrbošić je između ostalog naglasio da se zauzima za partnerstvo, a da gradska uprava pred sobom ima zadaću donijeti što bolje odluke iz područja života koje nisu isključivo politička. Niske temperature i mraz tijekom uskrsnog vikenda prouzročili su stradavanje vinograda, voćnjaka i usjeva šećerne repe na 6767 hektara, zbog čega je danas i službeno proglašena elementarna nepogoda na području Osječko-baranjske županije. Ukupno 39 od 42 jedinice lokalne samouprave prijavilo je Županijskom povjerenstvu za procjenu šteta 152 milijuna kuna procijenjene štete. Kako Ministarstvo poljoprivrede još uvijek nije donijelo pravilnik u kojem stoje očekivani prinosi i cijena pojedinih proizvoda, povjerenstvo je za sada nemoguće odraditi posao za koji ima rok od 60 dana. Vukovarski vodovod ovih dana izvodi radove na nekoliko lokacija. U srpnju prošle godine počeli su radovi na izgradnji glavnog spojnog kolektora dugog gotovo 7 km. Cijela investicija financirat će se iz zajma Svjetske banke u iznosu od 7 milijuna i 100 tisuća eura. Posao bi trebao biti gotov do kraja 6. mjeseca ove godine. 90% radova već je obavljeno, a položeni su i kanalizacijski kolektori, a još se očekuju montersko-strojarski radovi i izvođenje kišnog preljeva kod vodotornja. Kruna cijelog projekta bit će izgradnja uređaja za pročišćavanje voda koji je već nominiran za EU fondove. Vukovarci ne moraju brinuti ni od najavljene suše, obzirom Vukovar spada među rijetke gradove u Hrvatskoj koji imaju dva izvora vode i to visoke kvalitete. S prednošću od 3-0 iz prvog polufinalnog susreta Hrvatskog kupa odigranog prije dva tjedna u Gradskom vrtu, nogometaši Osijeka otputovali su na današnji uzvrat u Vinkovce. Trener Osječana Stanko Mrsić donedavno je sjedio upravo na trenerskoj klupi domaće Cibalije, a za današnji susret najavljuje početni sastav Osijeka koji je prije 4 dana u prvenstvenom susretu s 2-1 pobjedio splitskog Hajduka. Bijelo-plavi imaju značajnu prednost iz prvog polufinalnog susreta, ali Mršić najavljuje kako je neće samo grčevito braniti, te kako bi ključno bilo postići barem jedan pogodak i u Vinkovcima. Susret počinje u 18 sati. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme uz promjenljivu naoblaku. Sredinom dana i poslijepodne uz više oblaka može ponegdje biti kiše ili pljuskova. Puhaće povremeno umjeren jugozapadni vjetar. Temperatura zraka ujutro će se kretati oko 6, tijekom dana 18 Celzijevih stupnjeva.